Na ovom video prikazu možemo vidjeti složenu ProApis košnicu u njezinom osnovnom formatu. Znači ona se sastoji od dva plodišta, dva medišta. Visina ta dva plodišta je 26, kao što sam prije rekao kocka, znači 412 sa 412, a visina medišta je 17, kao kod farara, a u suštini je isto kocka 412 sa 412. Bitno je naglasiti da okviri se slažu križ-kraš ili ti unakrsno, znači donji okviri idu ravno, gornji idu kontra, u trećem nastavku opet ravno i u četvrtom opet kontra, što je jako bitno, znači naglasi da tada nema prevješavanja legla u prva dva nastavka i medišta su strogo odvojena od plodišta. Matica nikad ne ide u medišta, znači nikad neće zaleći niti jedno jaje u medište, a također nikada nećete stavljati niti lijek u vaša medišta, što znači da ćete uvijek imati čisti med, čisti vosak i na taj način ćete vrlo lako moći raditi ekološko pčelarstvo. Naravno, ako ne koristite akaricidne lijekove. Ja? Bitno je naglasiti da u donjem nastavku je volumen jednako LR-u, samo što zbog njegove visine od 26, ali zbog njegovog što je kraći od LR-a, znači nije 504, nego je 412, volumen se zadržao, ali zbog tog oblika, upravo zbog tog oblika toplina lakše ide prema gore i nema također potrebe za prevješavanjem legla zbog sustava križ-kraš okvira. Ja? Pčele bolje zimuju i manje je rada za pčelara.